3. maj kao ova firma radila u Rijeci, znate za 3. maj. Dok je 3. maj radio, onda je zamet bio zapravo kvart gdje su živjeli radnici 3. maja. Trenutno tamo živi Sandi sa svom obitelji. Sandi Braton je na bas gitari. Što sagradimo, srušimo, ponekad vičemo da šutimo, ukrademo pa vratimo, malo se svađamo pa shvatimo. Neka vjetar nosi vas, ništa nije, ništa nije vrijedno, ništa nije vrijedno. Nosi glas, ništa nije, ništa nije, ništa nije vrijedno, ništa nije vrijedno.
mogao dobiti jednom Urban. Nogu u monitor, dajmo nogu u monitor. Hvala lijepo.